Zaokružiti adventska događanja u prekrasnom ambijentu hotela Excelsior, jadranski luksuzni hoteli nisu mogli na bolji mogući način. Istinska diva hrvatske glazbene scene Radojka Šverko uz pratnju izvrsnog pratećeg sastava čaroliju božićnog vremena učinila je neponovljivom. Raskošan, bogat, topao vokal, ugodna pojavnost i neposredna komunikacija s publikom, večer koncerta je učinila za mnoge nezaboravnom. Repertoar je, čini mi se, pomno biran, jer jesmo u vremenu Došašća, u vremenu smo kada se biraju te neke tako drage, tople, evergreenske, zimzeleni naši lijepi i oni uvozni. Međutim, netko tko je odabirao vaš i onaj, naravno, prisvojen, usvojen repertoar, potrudio se da prilagodi upravo sve trenutku, ali i vama. As time goes by, pa onda najljepše uspješnice s potpisom Radojke Šverko, kako ih doživljavate i posebice, čini mi se, u ovom vremenu? Ja se dajem. Proživljavam svaku pjesmu, bez obzira na stil. Da li je to iz te američke pjesmarice, da li je to pop, da li je to rock, da li je to filmska glazba, da li su to musicali, da li je to crnačka, duhovna. Znate, uvijek sam nastojala ispričati priču, a čini mi se sve što sam starija, to mi je jednostavno postao alat kojim djelujem na pozornici. Ne? Mislim, ja sam ipak u zrelim godinama, ali moram priznati da i taj repertoar kojeg iznašam pred publiku meni znači. Što moram naglasiti, to je da mi je to jedna velika radost. Jedna velika radost biti na pozornici i pred publikom koja od mene nešto očekuje, ali ja se i trudim da im se približim kroz te prekrasne tekstove, mislim, kroz ta autorska djela, bez obzira na stil glazbe. Uz brojne domaće uspješnice koje imaju visoko mjesto u poimanju hrvatske glazbene scene, Radojka Šverko ponudila je i presjek najljepših svjetskih melodija uz neizostavan božićni doticaj. Bila je ovo prilika za istaknuti album As Time Goes By, koji je, iako jazz album, postigao izniman uspjeh. Ono što taj album resi, a to je činjenica da moji glazbenici ni ja nismo znali da se taj naš koncert snima. Imamo sve manje autora koji mogu dokučiti moje nekakve potrebe, moja nekakva htjenja u glazbi. Tekstovi isto nisu na onim nivoima kakve smo nekad znali ispjevavati, jel da? Tako da sam jednostavno odlučila, ako me netko želi slušati, ili neka dođe na koncert, ili neka me snima na koncertima uživo. Da li je to besprikorno, da li je to savršeno ili ne? Mislim, ne znam, ljudi će si ponijeti doma jednu uspomenu s jednog koncerta uživo, ali bez postprodukcije. Thank you.
52 godine bogatog iskustva na hrvatskoj, ali i svjetskoj glazbenoj sceni itekako su jamstvo za procijeniti što bi umjetnik trebao biti. To nisu modne revije. To nisu pozornice, koncertni prostori, po meni, ne bi smjeli biti prostori u kojima će se događati neke stvari koje razotkrivaju intimu bilo koga. To je za nekakve druge prostore, za nekakve noćne klubove, jel? Ali ono što će biti na koncertu pred publikom, i ne znam, ja... Ne znam, možda će netko reći da pametujem, ali mislim da bismo se svi trebali malo više pozabaviti time. To bi nam bila jedna lijepi način da djecu obrazujemo i da ih pripremamo za taj nekakav kulturni svijet, za razliku od onog svega sa čime obiluje naša današnja scena. Radojka Šverko za Dubrovnik je posebno vezana. Tu je, kako kaže, doživjela divne trenutke i Dubrovnik joj se uvukao pod kožu. Ovo smo večeras ovdje u hotelu Excelsior prihvatili zdušno upravo da zadovoljimo taj odlazak i dolazak u Dubrovnik koji je meni, mislim, slaba točka, mislim, moram priznati. Tako da će se možda dogoditi da ovog ljeta napravimo isto tako nešto sa simfonijskim orkestrom, a to će opet biti nekakva drukčija glazbena priča. Ja smatram da stati pred simfonijski orkestar, ne može se pjevat repertoar koji sam, na primjer, izvodila večeras u pratnji benda. Mislim, četiri glazbenika, razumijete? Taj zvuk simfonijskog orkestra sam po sebi diktira, ne znam, nekakvu drugu glazbenu priču, klasičnu glazbu, sakralnu, filmsku glazbu, mjuzikle, znate? I onda se ja opet osjećam u nekakvom svom filmu, jel? Jako mi je drago da smo uspjela razgovarati nakon ovakvog jednog koncerta, nakon uistinu, vjerujem, nimalo lakih, više od 2 sata, ali nekako sam uvjerena da ste, bez obzira na svu težinu donošenja, i uživali u svakome trenutku, baš kao i uvijek. To se osjeti i vidi. Hvala vam lijepa, a mi vam želimo što skori povratak u grad. Hvala vam lijepa, sretan vam Božić svima. Šta da vam zapravo čovjek poželi? Radost. Kad ima radosti, znači da nema briga, nema bolesti. Jel' tako? Samo radost.